tiče Središnjeg državnog ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje, kao što znate, njegov je smisao da provodi obnovu na potpomognutim područjima. Cijela Sisačko-moslavačka županija je potpomognuto područje. Ovaj ured ima sve kapacitete, procedure, znanja, ljude kako da dio obnove koji se odnosi na ruralna područja, vidjeli ste danas po iznosu brojeva o ukupno oštećenim zgradama ili kućama, 41.600, velik broj ih je u ruralnim dijelovima. Nakon analize i postojećih kapaciteta odlučili smo da za taj dio nadležnost ima Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje. Ovo što se tiče urbanih stvari će ići prvo rješenje Ministarstva graditeljstva, a potom to. Zastare vam znači da ako je prošao rok i ako onaj na koga se to odnosi prigovori da postoji zastara, postupka nema. Ako se želi upustiti u postupak, možete. Ali u načelu od toga teško da će biti išta. Možete vi radnje predvidjeli sada ovim novim zakonom da mi ne bi za 10-20 godina razgovarali o nekoj možda potencijalno sličnoj situaciji o stvarima da je neko krao u obnovu? Polako. Dakle, prvo, to sam rekao danas na sjednici vlade. Dakle, mi moramo precizno utvrditi koje su sve kuće, objekti i zgrade koje su bile obnavljane na ovaj ili onaj način. Postoji 6 kategorija. I ja sam neke stvari naučio, se nisam bavio tim detaljno. Dakle, postoji nekoliko varijanti obnova prema ovome što sam se ja informirao proteklih dana. Dakle, prva je bila situacija kao i danas. Donacija privatnih, financijskih materijala, pa su ljudi sami obnavljali. Kako su ih obnovili, pitanje. Postojale su 6 kategorija obnove. Prva, druga, treća su bile sanacije, dakle manja oštećenja, pa su onda ljudi dobivali određena sredstva i to rješavali. Bilo je ovih 4, 5, 6, dakle projektanti, izvođači, nadzora. Samo je, koliko sam ja razumio, za 6. kategoriju, dakle jako oštećene ili razorene zgrade, se išlo od temelja. Tamo gdje se nije išlo od temelja je bilo rađeno na temeljima od prije, koje ne znamo ko i kako gradio. Dakle, ono zašto to apeliram, ne u smislu zaštite bilo koga, nego, ajmo prvo utvrditi fakte. Najvažnije je znati o čemu govorim. Nije dobro paušalno govoriti nikad ni o čemu, pa ni o ovom. Još neku želju o raspravi, o dojmu ili onome što je obavljeno, ili o doprinosu pojedinih službi, možemo, ali ne moramo. Stojite li još uvijek pri svojoj tvrdnji da dio medija i oporbe demontira državu i vladu? Što se tiče medijskih sloboda, medijskih aktivnosti, vi ćete znati da sam ja bio jedan od premijera koji je najčešće dostupan, koji praktički on sad slučajno 2 dana nismo bili pred medijima, jer nije bilo nekoga događaja, i podržavam slobodu medija u svakom pogledu. Nikad niti ću to kažemo napred, bez obzira na sve, ne bi mi palo na pamet da nekog od medija tužim, bilo urednike, bilo novinare, bilo izdavače. Imate drugih koji su puno tankočutniji i osjetljiviji, neovisno o tome što o sebi čitaju. Dakle, ja tu nemam problem, ali ono što je jako važno u demokraciji, pogotovo u vrijeme interneta, kao što mediji imaju pravo na kritiku, na stav, imamo i mi pravo na stav. Dakle, ja sam predsjednik vlade, predsjednik najveće stranke, išao sam na izbore i reći ću stav o bilo kojem pitanju u svakom trenutku, pa tako i o dojmu što, ko, kako i na koji način izvještava. To je sasvim ok. Da, samo niste rekli što... Načelnik Požege je podnio ostavku na svoj mandat u Hrvatskom saboru i to nakon što sam se upoznao sa svim novim elementima o kojima, nažalost, nismo imali saznanja, bez obzira na jako istančane radare, tko što radi, ako ovako nešto ne možete znati ako vam neko to ne kaže, tako da idem prije vašeg eventualnog pitanja. A što se toga tiče, mi podržavamo sve nadležne institucije da je kraja to rasvijetila, ako su utvrdi nekakva odgovornost, onaj koji je odgovoran, neko odgovara. Ja ću samo i treba se ispričati. Pa gledajte, vi morate pronaći prvo ko je to duboko grlo, ne mislim u ovom smislu nekih filmova, nego u smislu paralele sa 72. Tko izvještava o zatvorenim sastancima. Kad to utvrdimo, onda možemo razgovarati o nečem što mi raspravljamo interno. I tu isto je važno možda malo političke pedagogije. Ja ne znam što vi mislite da rade političke stranke na svojim internim sastancima. Što mislite, o čemu se priča? Ako je točka dnevnog reda aktualna politička situacija. Što mislite, koje su teme inače?
Dobro, ali nije sporna ta njena izjava uopće. Ne, ja vas pitam što mislite da je tema sastanaka političkih stranaka? Da li političke stranke rješavaju križarku ili sudoku na tim sastancima gdje je 100 ljudi, ili vodstvo stranke otvara teme koje su aktualne i o njima se raspravlja. Raspravlja se na zatvorenoj sjednici sa ciljem da se stvari analiziraju. Prema tome, ja neću komentirati zatvorene sastanke, to nek vam tumače ovi koji vašoj kolegici i još nekim drugima dijele informacije. Bolest koja je ubila veliki broj ljudi diljem svijeta, koja nažalost i u Hrvatskoj dovodi do toga da dio ljudi se zarazi, dio bude hospitaliziran, dio na respiratoru, a u konačnici jedan dio i umire. Umiru ljudi koji su starije životne dobi, krhoga zdravlja, praktički sa komorbiditetima, umiru ljudi, otprilike prosjek po danovima 76, 77 ili 78 godina. Mi nastavimo zaštititi tu populaciju. Više je nego očito da su mjere koje smo usvojili 27. studenoga polučile efekt. Dakle, polučili su efekt. Umirili smo populaciju. Ne samo da nema terasa, kafića ili ovih drugih aktivnosti o kojima ste vi govorili, nego što imali jedan veliki period gdje se mlada populacija, dakle školarci, su bili sa 18. čini mi se na 35 dana van kluba. Dakle, učinili smo sve uz ogromnu odgovornost naših sugrađana da smanje kontakte, da ne dođe do nekakvog intenziteta širenja zaraze nakon božićnih blagdana, nove godine i svih ostalih aktivnosti. Ja mislim da je to dobro. S obzirom na hladno vrijeme, s obzirom na sezonalnost COVID-19, mi nemamo sad pravo niti luksus na neku fleksibilnost koja bi nam mogla još tijekom zime ponovno pogoršati situaciju. Pogledajte brojeve u drugim zemljama, mnogi od njih imaju puno restriktivne mjere, dakle Hrvatska, kao što sam rekao prije 3-4 mjeseca, nije išla u lockdown, kompletno zatvaranje, i nije uvodila policijski sat. Mnoge zemlje imaju to. Dakle, kod nas je sustav bio orijentiran da permanentno vlada koja ima najveću odgovornost balansira u kombiniranju mjera za zaštitu zdravlja, dakle protuepidemijske mjere i održavanja gospodarstva, plaća, radnih mjesta i što korektnijeg načina života naših sugrađana. Mislim da smo u tome u zajedničkom naporu u biti ostvarili jako dobar rezultat. Sad